Svaki roditelj bi trebao nagraditi svoju djecu za uspjehe. Ovi mališani su odlični đaci, pa su roditelji odlučili da ih iznenade na poseban način i da im ispune jedno od najvećih želja koju su imali. Tata je postavio kutiju pored njihovog stola, a unutra se krilo prekrasno iznenađenje. Njihove reakcije morate vidjeti. Pogledajte video u nastavku, te ga podijelite sa prijateljima. Pa krenimo na video. You get to pick out the name, but we all have to agree on it. Name on the tag, white fox fur on my jacket. Excuse me, that's a thought.